Danas u Sisačkoj panorami obilazak kontejnerskog naselja u Fistrovićevoj ulici. Općina Tisno financira izgradnju kuće obitelji Telebar u Staroj Drenčini. Sisački Crveni križ i dalje treba pomoć volontera. Knjižnica počinje s radom 25. siječnja. Nalazimo se na lokaciji kontejnerskog naselja koje je prvo formirano, gdje se nalazi 23 stambena i 2 sanitarna kontejnera. Željeli smo da osobno vidite na koji način su smješteni ljudi i koliko je komotno po zimi kada je vani -7 iz stambenog kontejnera ići do obližnjeg sanitarnog kontejnera. Ovo su dakle uvjeti i kontejneri koji su nam osigurale robne zalihe Republike Hrvatske. Ovo su uvjeti koje Republika Hrvatska i Vlada Republike Hrvatske želi Siščanima sljedećih 1-2 dana dok se ne osigura obnova gdje će Siščani sudjelovati sa 20%. Pošto je ovako stanje tog potresa, mogli se negdje ljudi smjestiti i ovo je neki prostor možda za mjesec, dva. Jer gledajte, tu ima starih ljudi po 70-80 godina, on mora ići 50 metara u WC po ove hladnoći, tuširanje, a još WC nekako, ali tuširanje, unutra ne možete se presvući jer su samo tuševi, nema mjesta za preslačenje, onda ljudi u mantilima se tresu, idu. A gledajte, takve situacije moramo se priviknuti. A isto ovo što se tiče, što su rekli 60-20-20. Mislim, ispada da su mi građani drugog reda. I kažu da i mi imamo kako neki veći prosjek, a uništena rafinerija, željezara i sve, mislim, strašno. Mislim, to ne mogu shvatiti jednostavno šta rade. Gore od rata. Evo, čuo sam sa svojim dečkima nešto strašno gore od rata. I dečki pucaju polako. Jer gledajte, možete se pripremiti na vatru, na poplavu, na rat, ali potres to ne strašno, strašno. Na jednom je sve otišlo, mislim kako smo u stvari mali naspram prirode, eto. Što se tiče države, to svaka čast, pružila se nam najbolje uvjete što može biti u ovome momentu. Evo, sve to imam da kažem. Hvala im mnogo, vrlo su ljudi humani. Vrlo su humani u ovome uvjetu, pogotovo za nas starije. Evo, samo toliko. Dobro je. Imamo bolje nego tamo što sve nam je otišlo sušeno. Dolazi nam tu topli obruk, dolazi navečer, ujutru suhi, tako da je super je, mislim, imamo sve i sam sam. Nemam kuda. Trenutno imamo 421 zahtjev za kontejnere, uredno ih svaki dan prosljeđujemo glavnom stožeru civilne zaštite. Za sada u Sisku imamo 77 kontejnera i 40 kućica. Formiramo ih uvijek na lokacije gdje je moguće prikopčati struju, odvodnju i vodu i smještamo unutra za sada samo crvene oznake jer nam civilni stožer i dalje ne dozvoljava da narančaste koji su isto tako najčešće vrlo je tanka linija između narančastog i crvenog u neadekvatnim uvjetima, ali dok ne dobijemo dozvolu mi za sada smještamo samo crvene. U ovim raspoloživim kontejnerima i kućicama koliko imamo uspjeli smo zbrinuti za sada 205 osoba, nadamo se da će se cijela priča u sljedećim danima ubrzati. Akcija Jedna kuća, jedna općina pokrenuta je na otoku Murteru zadnjeg dana 2020. godine koju svi želimo zaboraviti. I taj nesretni 29.12. odlučili smo nešto napraviti i pokrenuti kako bi ljudima koji borave u ovim kućama koje su skroz oštećene u potresu izgradili novu kuću. Izgradili jedna općina, jednu kuću, jedan objekt. U suradnji sa gradonačelnicom i gradom Siska mi smo odabrali obitelj gospođe Ivane Telebar i odlučili da naša općina, konkretno općina Tisno, iz temelja obnovi
obiteljsku kuću obitelji Telebar. Već sam izgubila nadu da će iko nam pomoći kada me je nazvao gospodin gradonačelnik. Kada mi je to izgovorio, znači ja sam plakala, nisam mogla doći sebi, nisam vjerovala u tom trenutku. Tek nakon 2 dana kada me njegov kolega nazvao pomoćnik, kada mi on ponovo sve to potvrdio, onda sam tek vidjela da je to istina i danas kad su došli vidim da je to stvarnost i da nam stvarno ovi dobri ljudi žele pomoći. Jako sam zahvalna svima na tome. Od srca zahvaljujem i načelniku općine Tisno i cijeloj ekipi koja je pokrenula ovu inicijativu. Na području grada Siska općina Kloštar Ivanić je već krenula obnavljati, odnosno graditi kuću za obitelj iz sela, koja je također crvena oznaka, višečlana obitelj. Zatim općina Brdovec je najavila svoju inicijativu, grad Vrbovec i grad Jastrebarsko je već isto tako odlučilo i prikupilo sredstva za obnovu. Možemo reći da je to samo 4 ili samo 5 kuća, ali ja bih rekla da je to čak 4 ili čak 5 kuća, odnosno 5 kuća više nego što je, kako je i Ivan rekao, nego što je država krenula obnavljati. Naravno da ćemo poštivati sve propise od javne nabave do građevinske dozvole, ali želimo pokazati da sredstva postoje i da ukoliko je dobra volja i odlučnost da čim prije obitelji smjestimo u novo izgrađene ili obnovljene kuće, da se to može u puno bržem roku nego što će to krenuti, budući da su najave od ministrice regionalnog razvoja od jučer bile da će eventualno na ljeto krenuti graditi tipska naselja, znači gdje bi ljudi privremeno bili smješteni. Ja bih više voljela da bi od ljeta krenula obnova samih objekata, ljudi koji su u crvenim i žutim objektima. Međutim, kao i uvijek ne želimo čekati i grad Sisak je vrlo rado prihvatio inicijativu i načelnika općine Tisno Klarina i svih ostalih gradova iz Hrvatske koji su nam se ponudili. Naša uloga je u tome da im dajemo višečlane obitelji sa djecom koji imaju crvenu oznaku kuće, a zatim gradovi, odnosno općine, sami odabiru i sami kontaktiraju obitelji. Mislim da je kriterij dobar, mislim da je ovo dobar put i mislim da će ovo biti jedna od ljepših i svjetlijih priča jednog dana kad se budemo osvrtali i razmišljali o ovom ružnom razdoblju u životu našega grada. Želimo reći da ćemo maksimalno se požuriti kako bi izbjegli ove okolnosti u kojima obitelj Telebar, ali sve i ostale žive na ovom području, te da što prije krenemo u akciju izgradnje, najprije rušenja, projektiranja, građevinske dozvole, a kasnije izgradnje novog objekta koji će biti na istom mjestu. Danas su sa mnom došli i geodeti, projektanti i arhitekti, tako da mi već započinjemo s poslom. U nekoliko dana će biti gotov idejni glavni projekt, nakon toga idemo na građevinsku dozvolu i tražimo izvođača radova preko postupka javnog nadmetanja. Želimo da to bude organizirano, ciljano i stručno napravljeno. Teško mi u ovom trenutku reći kada će biti gotovo, no uvjeren sam da ćemo sigurno biti brži od države i u ovim trenucima, u ovoj situaciji pozivam i ostale gradonačelnike, kolege gradonačelnike i načelnike, pogotovo iz onih općina, sudit ću se reći iz Dalmacije i iz Istre, koje su bogatije, da se uključe u ovu akciju. Za sad nas je u grupi između 40 i 50, ima nas puno više i ja ih pozivam da se uključe, da dođu u ovaj kraj, da dođu u ova 3 grada i okolna mjesta koja su pogođena potresom i da se priključe našoj humanoj inicijativi obnove obiteljske kuće. Gradsko društvo Crvenog križa Sisak od prvog dana kao član stožera civilne zaštite grada, a u koordinaciji s Hrvatskim crvenim križom koji je član nacionalnog stožera, bili smo odgovorni za kolektivni smještaj do trenutka proglašenja karantene. Još uvijek se bavimo naravno skladištem, dok god bude bilo potreba ljudi na smještaju, opskrbljujemo ljude u selima, u gradu, opskrbljujemo ljude na kolektivnom smještaju svim potrebnim namirnicama, higijenskim potrepštinama, dekama, grijalicama,
znači raznim materijalom koji je potreban, pitkom vodom. Pokrenuli smo ponovo socijalnu samoposlugu na tržnici u Željezari gdje građani mogu podići pakete hrane i pakete higijene. Bavimo se psihosocijalnom podrškom ugroženom stanovništvu koje po pozivu traži dakle jedan takav oblik potpore. To radimo na cijelom našem terenu odgovornosti koji osim grada Siska podrazumijeva i općinu Sunja, Martinsku Ves i Lekenik. Gradsko društvo Crvenog križa Sisak kao dio operativnih snaga Hrvatskog crvenog križa ovdje na podršci ima od prvoga dana i interventne timove Hrvatskog crvenog križa između 20 i 30 ljudi, znači svih ovih 23 dana do sada. Ljudi se izmjenjuju svakih 5 dana, znači to su ljudi koji rade i na skladištu, koji odlaze ljudima doma, koji obilaze sela, koji održavaju tu psihosocijalnu podršku. Volonteri su nam najviše potrebni zapravo uvijek za skladište i za podjelu hrane u socijalnoj samoposluzi. Volonteri su potrebni svakodnevno još uvijek u ovom trenutku. Dakle, mogu se javiti preko naše web stranice gdje se nalaze svi podaci za volonterski program ili se mogu doći ovdje javiti osobi koja je zadužena za koordinaciju skladišta u ovom trenutku, upiše se u našu tablicu, ostavi svoje podatke i mi ga kontaktiramo po potrebi. Oni koji žele donirati svakako mogu to učiniti na našem skladištu u ulici Nikole Tesle u ovom trenutku još uvijek ili to mogu učiniti novčanim sredstvima od doma preko naših telefona koji se nalazi na našoj web stranici, na stranicama Hrvatskog crvenog križa. U ovom trenutku je dakle najpotrebnija konzervirana hrana, čizme i produžni kablovi, dakle to sad govori u ovom trenutku što svega ostalog u ovom trenutku ima dovoljno, a to su neke sitnice rešoj recimo za ljude koji su na kolektivnom smještaju. Narodna knjižnica i čitaonica Sisak nažalost podijelila je sudbinu mnogih naših sugrađana. Mi smo u ovom potresu, ono što nam je zapravo najteže, ostali bez dječjeg odjela koji je nažalost toliko razrušen da je nemoguće tamo raditi. I upravo smo danas preselili jedan dio stvari uz pomoć naših vatrogasaca kojima se zahvaljujem. Preselili dakle jedan dio stvari ovdje u odjel za odrasle gdje će privremeno, ali doista privremeno biti smješten dječji odjel. Odjel za odrasle zadobio je manje štete. Međutim, bilo je dosta potrganih polica, bilo je dosta potrganih knjiga. Mi smo cijelo ovo vrijeme radili na tome, napravili smo reviziju, napravili smo red u ovom odjelu, tako da ćemo 25.1. u ponedjeljak početi sa normalnim radom za naše korisnike. Ogranak Caprag također je zadobio manje štete koje su u međuvremenu sve sanirane, knjige su sve složene, ostalo je još nekoliko sitnica za napraviti kako bismo dočekali naše korisnike u sigurnom i udobnom prostoru na koji su oni navikli. Ljudi nas zovu, puno ljudi nam pruža podršku i zovu da čuju kako smo. Evo, ja se svima zahvaljujem, dobro smo, krenut ćemo sa radom. Moram samo napomenuti, bilo je najviše naravno pitanja što će biti sa knjigama koje se nisu mogle na vrijeme vratiti. Knjige se mogu vraćati dakle već od ponedjeljka. Mi do 1.4. nećemo naplaćivati nikakvu zakasninu. Ja sve naše korisnike zovem, da pozivam da dođu, da vrate knjige jer nama knjige treba. Poseban apel uputila bih svim našim korisnicima dječjeg odjela jer smo tamo bez jednog dijela fonda nažalost ostali. Tako da evo, znači i dječji odjel vraća knjige ovdje u odjel za odrasle. Ovo je sada stvarno prilika svima koji imaju knjige kod kuće, koji su možda i zaboravili na to da ih vrate jer nama je sada u cilju da nam se što više knjiga vrati.